U Hrvatskoj je službeno krenulo cijepljenje trećom dozom cjepiva. Imamo treću dozu koja je prvenstveno kojom se cijepe imunokompromitirane osobe, znači koje su primile već dvije doze i to je kao treća doza jer obzirom da su imunokompromitirane vjerojatno nisu, imaju slabiji imunološki odgovor. Teško bolesni treću dozu mogu primiti 8 tjedana nakon druge doze. Uz to krenula je i booster doza za sve građane starije od 18 godina. Booster doza je znači docijepljivanje osoba koje su isto cijepljene sa dvije doze, ali je prošlo već duži razdoblje od te druge doze i one se mogu cijepiti sa tom booster dozom. Što se booster doze tiče, ona će se primati najranije 6 mjeseci nakon druge doze. Ona se primjenjuje prvenstveno istim onim redoslijedom kao što se je kad se započelo sa cijepljenjem. Cijepe se korisnici i osoblje zaposleno u domovima za starije osobe i nemoćne osobe. Onda zdravstveni djelatnici koji dolaze u kontakt sa oboljelima, zatim osobe starije od 65 godina i osobe starije od 18 godina koje su ili kronični bolesnici ili koji su bliske kontakte imunokompromitiranih osoba. Za treću dozu će se koristiti i Pfizer, a u planu je i Moderna. Za docijepljivanje i primjenu treće doze građani mogu koristiti sve dostupne kanale cijepljenja kao i za primarno cijepljenje. U dvorani na Zametu i to svakim radnim danom od 8 do 15, a u Zavodu za javno zdravstvo u popodnevnim satima od 15 do 18. Subotom i nedjeljom se provodi cijepljenje u Zavodu za javno zdravstvo i to subotom od 8 do 15, a nedjeljom od 10 do 14. U odnosu na jučer u Primorsko-goranskoj županiji broj novooboljelih je porastao za 54, pa je tako danas 141 novi slučaj. U riječkom KBC-u hospitalizirano je 50 COVID pozitivnih pacijenata, od čega ih je 7 na respiratoru. Zbog sve većeg priljeva pacijenata, danas je otvoren novi COVID odjel u klinici za infektivne bolesti.